Evo, danas ulazimo u jednom lijepom šatoru na Dervenskom lažeru, gdje su poznati naši umjetnici dervenski. Evo, pogledajte, imamo neke slike ovdje koje su oni danas slikali. Kako vidite, jako je posjećen. A evo, predstavit ću jednog umjetnika koji direktno radi na slici, možete pogledati. Evo, ovdje imamo gore sliku koju bi on trebao naslikati. Evo, pokazat ću njegove slike koje on pravi. To je jedna interesantna tehnika. Znači, akvarali. Da bi ambijent bio cjelovit, evo imamo ovdje, znači, i muziku, jeli, slikanje uz ljudi. Naša poznata umjetnica. Thank you. Evo vidite, mislim, temeljito pjeva ovu pjesmu, vidite. Eto, toliko sa Dervenskog vašera.